za 24, protiv nije bilo, uzdržani nije bilo, nije glasalo 5. Konstatiram da je ovaj prijedlog usvojen. Sreća na licima prosvjednika. Prihvaćanjem ostavke premijera Hamdije Lipovače ostvaren je njihov glavni cilj. Tome je međutim prethodila burna peterosatna rasprava. Na dnevnom redu izvanredne sjednice jedna točka, smjena premijera i još 12 zahtjeva prosvjednika, koji svoje nezadovoljstvo od petka iskazuju na ulicama Bihaća. Dolazak premijera i dodatno zaoštravanje tenzija. Nakon jednosatnih konzultacija parlamentarnih klubova iza zatvorenih vrata, odluka je pala. A to je da premijer Hamdija Lipovača podnese ostavku. Iako je nekoliko sati prije toga premijer odbacivao mogućnost odstupanja, pritiscima je ipak popustio. I to uz uvjet da prosvjedi prestanu. Ako je istina da je samo to cijena, evo ja ću platiti tu cijenu, ali tražim od organizatora, ovo je bio jedini moj uslov da građani znaju da dam mandat na raspolaganje, da poslije večeras nema namišljanja drugih ostavki, da nema haosa sutra u Cazinu, da nema paljenja zgrade najavljene u Cazinu sutra, da nema traženja ostavke od načelnika Galijaševića, da nema traženja ostavke od načelnika Halitovića, od načelnika Sanskog mosta, da nema više sjedenja i padanja na pamet kome kod koga će tražiti ostavku. To smo i htjeli, to smo uspjeli, to je ono što je bio primarni cilj i ono što je tlačilo, što je mučilo ovaj narod. Na sebe su i preuzeli odgovornost za prestanak prosvjeda. Molimo narod da ne uništava, da ne ide protiv sebe samih, dakle idemo opet kako smo i krenuli, civilizirano, demokratski, kulturno, na visokom nivou. Mi nismo huligani, mi nismo vandali, mi smo civilizirani građani ovog kantona koji žele da se napokon krene naprijed. Skupština je dobila rok od 10 dana za prijedlog novog mandatara vlade. Dan poslije burnih zbivanja u Skupštini, ostavka premijera Hamdije Lipovače i kompletne vlade glavna je tema među stanovnicima Bihaća. No oni time nisu zadovoljni jer smatraju kako to u ovom trenutku neće ništa promijeniti. Trebalo je Skupštinu svu kompletnu zamijeniti. Ovo nije dobro. Samo jedne su smijenili, a jedne ostali isti, jedni to isti lopovi ostali. Pa, vidit ćemo šta će naredno vrijeme pokazati. To je jedan od prvih uslova koje smo mi tražili i dalje ćemo vidjeti danas šta će se dešavati. Pa šta će me zadovoljavati? Meni nije bitno, ko je i šta je. Nije bitno. Važno mi je da nas vodi i da budu pravi godi, i to je to, ništa više. A priliku za izbor nove garniture koja će upravljati gradom, stanovnici Bihaća imat će na redovnim izborima u 10. mjesecu. Ivan Čorkalo, Al Jazeera, Bihać.